Ne žale za ludom zabavom i noćnim klubovima, čime su otok spasili od koronavirusa. Osjećamo se fantastično, sigurno, prelijepo je prvi put i sigurno ćemo ponoviti opet. Ljudi nose maske u svim dućanima, vidite kao što vidite u svakom kafiću, razmaknuti su stolovi i stvarno je lijepo i nema zapravo razloga za strah. Na otoku nema gužvi, a i malo je ležajeva, ali ono čega ima na pretekstu prirodne ljepote, noćnih klubova nema. Mi smo kao jedinica lokalne samouprave odmah u 6. mjesecu ukinili sve manifestacije što se tiče viškog kulturnog ljeta, jer smo smatrali, kako ja to ovako volim reći, da zbog dvije srdele i malo muzike i čaše vina nemojmo riskirati sezonu. Dobra sezona spasila je radna mjesta u turizmu. Svi su na svojim radnim mjestima i tako da mi u cijelo vrijeme ovo pandemije nismo uopće davali ni otkaze ni ništa. Turističkim rezultatima pomogli su i domaći turisti. Ostvarili smo rezultate izvrsne, 8. mjesec je praktički na razini prošle godine, a kada gledamo od početka godine imamo 60% gostiju. Veseli posebno činjenica da je ove godine povećan broj domaćih gostiju koji su na neki način spasili ovu turističku sezonu. Njih je čak 30% više od prošle godine u broju dolazaka i 20% više noćenja u prvih 25 dana ovoga mjeseca. Jadrolinija bilježi tek minimalnu razliku prijevoza vozila na otok, samo 177 vozila manje nego lani.